imali smo još neki detalji, pa evo, mogu reći da nakon vrlo konstruktivnih razgovora smo postigli zapravo dogovor i potpisali sporazum, znači o programu suradnje, zapravo koalicijski sporazum između kluba Možemo i partnera i kluba SDP-a. Taj sporazum sadrži prije svega 28 programskih ciljeva koje kao vladajuća većina u gradskoj skupštini želimo postići, odnosno obećavamo postići u ovom mandatu od 4 godine. Znači, to su ciljevi vezani uz različite teme od obnove nakon potresa, transparentnosti, reforme gradske uprave, gradskih poduzeća, kulture, obrazovanja, socijalne politike, stambene politike, zaštite okoliša, gospodarenje otpadom, vodoopskrbe, odvodnje, prometa održivog itd. itd. Mogu navesti neke, recimo, primjere, svakako naravno ubrzavanje obnove nakon potresa što se tiče javnih zgrada, ali isto tako i privatnih domova koji su oštećeni u potresu. Isto tako reforma gradskih poduzeća i reforma gradske uprave na način da imamo manji broj gradskih ureda, da imamo optimalniju gradsku upravu i gradska poduzeća, transparentniji ustroj, isto tako naravno i transparentniji proračun. Sporazum je zalog za budućnost. Grad Zagreb je bremenit problemima i te probleme treba početi rješavati odmah. A probleme se ne može rješavati ako izabrani gradonačelnik koji je dobio veliko povjerenje građanki i građana grada Zagreba neće imati mogućnost da njegovi prijedlozi imaju čvrstu potporu u gradskoj skupštini grada Zagreba. Naša lokalna samouprava počiva na dva stupa. Jedan stup je izabrani gradonačelnik, načelnik ili župan, ali drugi stup je predstavničko tijelo, u slučaju grada Zagreba to je gradska skupština. Ovime smo osigurali da taj drugi stup funkcionira. I time sam jako zadovoljan, ali više od toga zadovoljan sam činjenicom da su pregovori, razgovori koje smo vodili protekli u nevjerojatno konstruktivnoj atmosferi. Kao što smo više puta komunicirali tijekom tih pregovora, naši programi su vrlo komplementarni. I zato smo lako našli zajednički jezik oko toga što će biti naši prioriteti. O nekima je kolega Tomašević govorio, a ja ću istaknuti neke koji su nama u SDP-u posebno bitni. Jedan je svakako uvođenje gradske riznice. Ali drugi je i osigurati internetsku platformu koja će omogućiti da svi oni koji vide nepravilnosti u funkcioniranju gradske uprave, prije svega korupciju, imaju se gdje obratiti i imaju kako započeti procese koji će tu korupciju otkloniti.